Ovdje ćemo prikazati proces direktne BIM komunikacije između softvera za proračun, u ovom slučaju s i ideje statike. Za prvi primjer imamo hal za koju je provedena linearna globalna analiza. Ukoliko je BIM link instaliran, otvorimo karticu Stil, gdje imamo alate za konekciju sa idejom. Prvi korak je definiranje ideja statika čvora. Pa idemo na Joint Input, upišemo željeno ime, te ga označimo na modelu. Zatim idemo na check te odaberemo koji set, odnosno setove opterećenja, želimo uzeti u obzir za provjeru. Sad još trebamo kliknuti na Export to Idea statika Connection, te zastaviti sa nazivom našeg čvora. Za nekoliko trenutaka pokreće se ideja statika s preuzetim spojem. Tu je topologija čvora, profili, te unutarnje sile. Preostaje nam izmodelirati spojne elemente i provjeriti kompletan priključak. U drugom primjeru imamo toranj, pa odabiremo jedan njegov prostorni čvor. Zadajemo mu ime. Isključimo prikaz volumena radi preglednosti, a kad pokrenemo prebacivanje, odaberemo set kombinacija koje želimo uzeti u obzir. i to je to čvor se otvara u ideji statici sa zadanim profilima i pripadajućim unutarnjim silama ovakvu bim komunikaciju idea statika je razvila i sa brojnim drugim softverima